Danas je najveći izazov pronaći vrijeme za sebe. Svi imamo na stotine izgovora zašto nismo odradili trening, a najčešći je taj da nemamo dovoljno vremena. Zato su danas s nama treneri Ines i Leon koji će nam pokušati pokazati da li je moguće odraditi trening u samo 30 minuta. Ines, može li se napraviti trening u samo 30 minuta? Apsolutno da, u pola sata se može napraviti jedan jako lijepi trening ako se dobro rasporede vježbe za cijelo tijelo i tim polasatnim treningom se može podignuti razina energije, potaknuti tonus mišića, poboljšati cirkulacija i potaknuti potrošnje kalorije. Leon, znači 30 minuta, imam samo toliko vremena i želim napraviti jedan trening. Što radim u tom treningu? Pa važno je da su to neke kompleksne vježbe, višezglobne vježbe. Znači odaberemo 5-6 vježbi, možemo si uzeti 40 sekundi rada, 20 sekundi odmora. Izvrtimo ih samo malo i to je to. Bitno da se podigne intenzitet, da nam se poveća frekvencija rada srca. Znači možemo baciti neka... Poput bacanja, skakanja, trčanja, čučnjevi, sklekovi, zgibovi i takve vježbe. Jasno, znači neke kompleksnije vježbe, visoko intenzivne, aktiviramo cijelo tijelo. Da. Što kažete da napravimo jedan takav trening, da se ja odem presvući pa vidimo kako će to ispasti? Može, odlično. Ajmo. Leone, pripremio si nam neki trening za danas. Da, znači prvo ćemo odraditi trčanje na traci, to ne mora biti maksimalan intenzitet, znači možemo negdje da bude dovoljno intenzivno, ali da se baš ne izguramo skroz. Nakon toga ćemo odraditi sklekove, prebacit ćemo se na gornji dio, nakon toga ići ćemo na skokove na kutiju, to isto odradit ćemo da bude dovoljno intenzivno. Nakon toga idemo na veslanje u pretklonu i za kraj ććemo odraditi veslačke ergomete. Ines, sad smo čuli vježbe, koliko to radimo? Sve ćemo raditi 40 sekundi sa 20 sekundi pauze i u 4 kruga. Moram ja to sve odraditi? Naravno. Ajmo. I kako smo preživjeli trening? Pa ljudi moji, ja ne znam kako je ovo bilo, ali pola sata je stvarno više nego dovoljno za napraviti jedan jako dobar trening. Ja mislim da će sada trebati dobar jedan dan oporavljati od ovoga, ali nije teško kad imaš ovakve ljude da te gone. Tako da ostanite s nama do sljedećeg priloga i vidimo se. Vidimo se.